From those who dare to interrupt the violence, to those who expose the truth and break the silence, warriors who work to open up. Ja bih željela da kad se ujutro spremam za posao i mislim šta ću obući, da ne moram razmišljati o tome hoću li svojim visokim petama ili uskom suknjom pridonijeti korporativnoj kulturi i uskladiti se sa time kako kompanija želi da žene u kompaniji izgledaju. Željela bih također da na sastancima preko puta mene sjedi puno više žena koje odlučuju, koje utječu na odluke, koje sudjeluju i koje, vjerujem, kreiraju uvjete za jedan puno pravedniji svijet.